Dobar dan, poštovani gledatelji. Dobrodošli u Zadarsko more. Prije 20-ak godina činilo se da je drvena brodogradnja na izdisaju. Drevne vještine više nikome nisu trebale, no čini se da su bracere, batane i pasare žilavije nego što se mislilo. Zadarski studenti akvakulture bili su na Arktičkom sveučilištu jer Norveško i Jadransko more ipak imaju nekakve sličnosti. Kako je more utjecalo na jednu mladu slikaricu, Riječanku Anteu Delpin? Danas upoznajemo i žene zmajeve, one koje su pobjedile najgore. Posljednjih godina u Hrvatskoj se provodi takozvano uređivanje plaža. Što to doista znači u praksi i kako uređivanje plaža utječe na more i floru i faunu, doznajemo u prilogu kolege Marka Percana. Sjećate li se odlazaka na more prije 30-ak godina? Čim biste zakoračili u more, oko nogu bi se skupile male kozice koje bi vas grickale. Njih već odavno nema. Ne samo njih. Vidljivo je da manje ima i priljepaka, volaka, algi. Čini se ponegdje kao da je more izgubilo dio svoje vitalnosti. A jesmo li zato i sami krivi izazivanjem promjena u okolišu? Uzmimo za primjer zapadnu obalu Istre. Od Umaga do Pule svugdje se radi isto. Obala se nasipava gotovo građevinskim materijalom. A to je najvidljivije ovdje, na Puntiželi, pa sve do Valbandona i Fažane. Kako nasipavanje obala i plaža utječe na more i živi svijet u Plićaku? Za odgovor pitamo istaknutog istarskog biologa. To je u principu jedna velika katastrofa koja se dešava, naročito na zapadnoj obali Istre, jer recimo da možda nije problem jedna plaža, ali kad mi nasipamo sve plaže ili velik broj plaža, onda dobivamo kumulativni efekat utjecaja ovih kamenčića. A šta ti kamenčići rade? Oni jednostavno uništavaju staništa, algi, pužića, priljepaka, rakova i nepovratno smo promijenili stanište. Šta znači nepovratno? Ako mi ovdje imamo stjenovitu obalu, ovi kamenčići se uvuku između te stijene i oni tu ostaju. Znači, mi smo izgubili ono što zovemo ovdje škrape, mi smo izgubili one škulje, rupe, gdje smo nekad možda lovili rakove, gdje smo nekad tražili priljepke i pužiće. I toga više nema. A onda se pitamo gdje su nestale sipe koje nemaju možda veze neposredno s ovim plažama. Ovo kamenje, more, kako ovdje nije prirodno šljunkovita i pješčana obala, more to kamenje jednostavno uvlači u dubinu. I mi svake godine dohranom ovih plaža jednostavno zatrpavamo ne samo plaže, nego zatrpavamo i sve tamo negdje, pa čak i do 5 metara i pitaj Boga dokoliko tu morsko dno. I tu sada više nemamo te alge jer to kamenje stalno radi. Ono radi kao jedan valjak, cijelo vrijeme valja tu to morsko dno i tu više se ne mogu razviti alge, tu više ne mogu živjeti crvići, školjke koje žive u nekom mulju, u nekom pjesku jer smo promijenili stanište. A ne znam, na te alge recimo sipa ili lignja leže jaja. Vidite li kako je sve u moru povezano? Ako se izmijeni Plićak, to utječe i na dubinu. Naše more tako se polako mijenja. Neki će reći da su zato krive i klimatske promjene i zagađenje, no činjenica jest da su morska staništa sve manje prirodna. Sandro, koji je ovo materijal? To je mljeveni građevinski kamen ili što? Pa to je da, neki kamen koji je vjerojatno višak ili nije dovoljno dobar za neke druge stvari i onda se on melje na ovu granulaciju i donosi se na plažu. Mislim da su prije čak i veće oblutke stavljali, ali onda ljudima bilo neugodno za ležati na takvim kamenčićima, pa su smanjili tu granulaciju i onda je to sad sve manje i manje. I svako ljeto dolazi buldožer da to izravna, jer more naravno to odnosi. Pa da, evo vidite, sad se tu vidi kako je ovo jugo, ajmo reći, promijenilo izgled plaže. Takvih juga i bura će biti još mnogo do sezone i onda prije sezone dolaze bageri, ravnaju i kamioni sa kubicima i kubicima tog šljunka ili ne znam, nije to ni pjesak, to su kamenčići. Naša obala u cijelosti je u funkciji turizma. Postoji li stoga uopće način kako prestati s praksom nasipavanja plaža? Trebamo se mi promijeniti. Jednostavno, mi smo bili ponosni nekad na svoje kamenite plaže. Dakle, mi smo se smijeli Italijanima kako oni imaju pjesak kojeg se ne možeš riješiti. A mi sad, kako nemamo pjeska, doveli smo tu neke kamenčiće.
Ali to će se sve vratiti. Dakle, mi ćemo imati sve manje ribe, sve manje sipe, sve manje rakova. To će nam se sve vratiti. Moramo promijeniti svoje glave. Prihvatiti da ono što imamo prirodno je dobro, ako ne i bolje od onoga što mi radimo umjetno. Nadamo se da su to čuli oni koji odlučuju o promjeni izgleda obale. Nasipavanje plaža odobrava Ministarstvo gospodarstva, no u cijeli proces uključena su županijska tijela i investitori. Svi oni trebali bi promijeniti svoju filozofiju, jer trenutačno, iz razloga da turistima bude ugodnije hodati i ležati na plaži, spremni smo nanositi štetu onome najvrijednijem što imamo, a to je naše more. Šali će studenti, putovanje na daleki sjever bilo je za njih zapravo putovanje u budućnost, a Norvežanima je pak posjet Jadranu ovoga ljeta bilo putovanje kroz povijest, kada govorimo o tehnologiji u akvakulturi. Kod nas se još lopataju srdele, a na dalekom arktičkom krugu iz Tromsa mogu ribu hraniti na farmama smještenima gotovo blizu Grenlanda. Dakle, na daljinsko upravljanje, bez ljudi, ondje se lososi hrane i na udaljenosti od 1000 km. U proizvodnji lososa Norveška je vodeća, najviše lososa proizvodi u Norveškoj, kao što sam rekao, 1,5 tona, a svakako je i prva po tehnologiji proizvodnje. Njihova tehnologija je napredna, sa velikim stupnjem automatizacije, brigom za okoliš i znači brigom sa same životinje i dobrobit životinja. Meni je ono najzanimljivija bila ta tehnološka razina gdje oni s jednog mjesta hrane sve ribe u okruženju, znači nekoliko uzgajališta, bez da imaju uopće tamo ljude. Valja nešto i naučiti od Norvežana kada se zna da proizvode 3 puta više ribe nego cijela Europska unija zajedno. Ali i oni žele razmijeniti iskustva s nama Mediterancima. S obzirom na to da živimo u dobu izraženih klimatskih promjena, Norvežani su itekako svjesni da će im zagrijavanje mora izazvati probleme i donijeti nove bolesti ribama u budućnosti. Oni polako se promiču sve više i više prema sjeveru. Znači, zbog klima, tu imaju prostora, tu ima manje, naravno, ljudi, pa je manje opterećenje sa konflikt sa nekim drugim aktivnostima, ali otvaraju se tu novi prostori. Ja kažem, negdje gdje je bio led ili gdje je bilo zaleđeno tijekom zime, sad mogu uzgajati. Pomiču se sve više prema sjeveru. A evo i naše pameti. Imamo i mi laboratori za istraživanje mora. Nisu ovo bazeni kao oni u Norveškoj gdje senzori losose smještaju točno po gramaži. Ista kilaža u isti bazen. Ovdje se izvode pokusi na jakobovim kapicama i kamenicama. Hranimo ih zapravo sa jednom vrstom mikroalge koju sami proizvodimo. Pokušavamo zapravo povećati njihovu ishranu, na taj način ih pripremiti za eventualnu mrest, da se njihove gonade razviju i da se poveća sadržaj, odnosno količina mesa unutar ljušture. Studentica Marija nije samo pod dojmom polarne svjetlosti, sobova i ranoga snijega, nego je prije svega oduševljena norveškim pristupom znanosti. Ono što je zanimljivo kod njih je što industrija ulaže u znanost da bi se akvakultura razvijala što brže i kvalitetnije. Tako da razmišljaju na način da se što manje novaca troši na pogreške. Pa kolege su zapravo rekle da taj labos za recirkulaciju je koštao nekakvih 12-13 milijuna eura, a mjesec dana rada na nekakvom projektu košta 100 tisuća eura. No i mi smo svjesni da je akvakultura jedna od najbrže rastućih prehrambenih industrija u svijetu, a potražnja za morskom hranom na tržištu ubrzano raste. Na globalnoj razini čak 3 do 4 puta ova prehrambena grana raste brže u odnosu na primjerice uzgoj peradi. Kako Norvežani od invazivne vrste u svojem moru naprave profit, zna ova studentica Spaga. Crveni kraljevski rak, znači njega su ruski istraživači sa ruske strane je došao u Baltičko more, proširio se po cijelom području Sjeverno more, Baltik i tako i jednostavno počeli su ga loviti. I svojim nekim strategijama da ga se zapravo ukloni su ga zapravo počeli uzgajati. Velike jedinke koje smo mi vidjeli smo doslovno ovolike, jedno po 7 kila znaju imati.
i veoma je skup u restoranima gdje se prodaje. Norvežani, za koje se zna reći, iako ne piše tako u udžbenicima, da su otkrili Ameriku i to 500 godina prije Kolumba, zasigurno se razumiju u more i sve u njemu. A i priroda se pobrinula da arktički krug i Mediteran i ne budu više tako različiti. Stoga je suradnja u akvakulturi sjevera i juga Europe ne samo zajamčena, nego i nužna. Polovinom 18. stoljeća u potrazi za poslom u Betinu je doselio korčulanski brodograditelj Paško Filipi. Murter se pokazao dobrim izborom, a betinski su majstori još od tada na dobrom glasu diljem svijeta. Majstora brodograditelja s vremenom je bilo i više nego posla, pa je gotovo dva stoljeća poslije Ante Filipi, zvan Tošulo iz Betine, sa svoja tri sina Šimom, Krstom i Ljubom osnovao brodogradilište u Sukošanu. 1932. godine gajetom su doplovili do uvale Zlatna luka, a danas se obitelj Filipi smatra začetnikom drvene brodogradnje na ovom dijelu Jadrana. 90 godina djelovanja važna je obljetnica i povod za feštu. Nasljednica brodogradilišta, koja s mužem i djecom nastavlja posao svojih djedova, puna je emocija. Ovo je poveznica naših starih, Betine i Sukošana. Moji dida i tata i stričevi uvijek su gledali raditi kvalitetno. Zato su dvi gajete koje su u Betinskom muzeju na otvorenom naša gradnja, jer su oni uvijek pazili kad se siče drvo i močili ga u moru i radili pošteno i po propisu, a moglo se i drugčije. A danas vaši sinovi isto tako? Naši sinovi, da. Ne gledaju profit, nego gledaju da to bude u redu, da bude kvalitetno. Nije ovo samo proslava 90 godina uspješnog rada, slavljenje je ovo drvene brodice koja je prehranila generacije na otocima i obali. Povezali smo se sa ljudima koji imaju drvene brodove, koji prezentiraju tu tradicionalnu drvenu brodogradnju. Nastojali smo naći što više brodova koji su rađeni tu. Imamo tu jednu braceru koja je rađena. Nastojimo popravljati te brodove, nastojimo razmjenjivati iskustva, tako da se ta ljubav prema tom drvenom brodu održi što duže, ali da ne zamre taj zanat. Ne damo tu tradiciju zato što je to neka vrijednost. Kad vidite drveni brod, jednostavno stanete i gledate ga. Jel? Jedan od najzaslužnijih za prepoznavanje vrijednosti i zaštitu drvene brodogradnje čovjek je koji desetljećima proučava ovaj aspekt naše pomorske tradicije. Kad sam imao možda dva mjeseca prvi put išao brodu u Kornatiju, onda je došlo drugo vrijeme, došli su motori. Prije 25 godina, kad je bio jedan skup u Murteru, ja sam mome pokojnom prijatelju Željku Jeratu Cumu rekao da bi možda mogli probati napraviti jednu malu regatu. I tako je i bilo. Skupili smo 7 brodi. Međutim, zanimljivo, kad smo išli druge godine, već nas je bilo puno više, pa više, pa više, i sada ove godine 88. Ali to je Murter bilo moguće zato što je Murter i Betina imaju nevjerojatno mnogo brodova. Više nego cijeli drvenih brodova, više nego cijeli Jadran zajedno. Mislim, drvenih malih brodova. Ali smo odmah postavili kao cilj da moramo imati svoj brod i školu. Vratiti školu u drvu koja je postala u Murteru, onda je išlo ko požar. Jako sam sretan zbog Sukošana posebno, jer s jedne strane što ti ljudi dolaze s otoka, ali još više zbog toga što su pravi entuzijasti. U istinu, potomci Filipija naslijedili su i prenose dalje odanost drvu i ne štede snage ni vremena kako bi mu osigurali budućnost. Koliko vidimo pokupljenima, ljudi ne zaboravljaju to svoje djetinjstvo koje su proveli na drvenim brodovima i vraćaju se i dalje k tome i obnavljaju, financiraju obnove ovakvih drvenih brodova. Rekli bi jedna pisma da nije u šoldima sve, znači taj brod to nije od danas do sutra,
Znači brod taj ima dušu, on je za jedan duži period od koljena do koljena koji se prenosi, predaje se ta ljubav djeci i on, to je opipljiv je materijal priroda. Tako da svak ko jedan put stane na drvojani brod, sigurno mu se i drugi put vrati. Jedna od zvijezda proslave bila je upravo obnovljena Gajeta Palmina Nikole Vuletića, strastvenog člana udruge Kanata. Koja je sagrađena 67. u Murteru. Onda smo ovdje napravili veću obnovu, to znači od opasa, to je ovaj plavi madir koji vidite, ovaj najširi odmah ispod kuverte, znači od njega kompletna kuverta gori je promijenjena ovdje u škveru Filipi. Prije svečanog porinuća provjerili smo hoće li Gajeta ostati u sigurnim rukama. Već smo plavile sa brodom i baš je super. Meni se isto sviđa. Na proslavu je stiglo i mnogo Betinjana, ponosnih na tradiciju koja je potekla s njihova otoka. Vrijednost ovog brodogradilišta je upravo u mladim ljudima koji će nastaviti ovu tradiciju, a na lokalnim institucijama da im pomognu u tome. Odlukom Ministarstva kulture i medija, umijeće plovidbe latinskim jedrima uvršteno je u Registar kulturnih dobara Republike Hrvatske. Među nositeljima nematerijalnog kulturnog dobra je i Kanata, udruga za istraživanje i zaštitu maritimne baštine, a njezin je predsjednik za ovu prigodu izložio svoje makete brodova. Rekao bi profesor Skračić, zaraza se uspješno širi. I sad je bitno to znanje prenijeti dalje i na taj način proširiti priču i dici i ljudima koji se sad javljaju i oni bi htjeli svoj stari brod i obnoviti i traže informacije i željni su znanja. Drvenih je brodica pod latinskim jedrom sve više. Sad nam preostaje još sačuvati i na nove generacije prenijeti znanja nekadašnjih brodograditelja i kalafata. Žene zmajevi, mnoge od njih preživjele su najgore. Svu svoju snagu i pozitivnu energiju spojili su s morem i sada diljem Hrvatske promoviraju aktivnost staru 2000 godina. Zipi klip, svi. Svi. Svoja mesta. Kaži, ajde, koje je tvoje? Evo ga. Čije još? Moje. Evo, moje. I ovo je moje. Zip. I klip. Ova neprofitna udruga osnovana je prošle godine u veljači. Okuplja vesele žene koje vole sport i more. Njihova predsjednica ovim se sportom bavi 14 godina. U Zadar je stigla iz Kanade. I tamo sam nakon prve dijagnoze raka dojke priključila se jednom timu koji je posvećen tome i stvarno sam se oduševila sa sportom. I kad sam otišla u mirovinu, mislim, nisam htjela biti pravi umirovljenik da sjedim vrtim palčevima. Bila sam godinu i pol dana u Kolumbiji, vodila jedan tim i onda sam došla tu da posjetim prijateljicu i stvarno sam se oduševila Zadrom. Saznala je da u Hrvatskoj taj sport uopće ne postoji. Krenula je od nule i okupila brojne žene. Ajmo! Ajmo u red, idemo! Prva, druga, treća, četvrta, peta, šesta i po. Idemo! Bilo je svega i nekih pogleda čudnih Dragon Boata, molim. Ali sve u svemu je odaziv je bio izuzetan. U super rekordnom roku ostvarile su jako puno. Opremu i jedan veliki Dragon Brod dobile su iz Kajakaškog saveza iz Zagreba na posudbu. Zahvaljujući donacijama, ove godine su kupile dva svoja manja broda. Sada, kažu, mogu organizirati razne manifestacije kako bi promovirale zdravlje. To je bila osnovna ideja moja da osnijem tim za survivors. Breast cancer, ali naš tim je otvoren i on se sastoji od svih i osoba koje su preboljele rak dojke i od drugih osoba. Dakle, ja nemam riječi koliko tu jednog zajedništva, druženja i entuzijazma i respekta je u ovoj ekipi. U ovom sportu svi su jednaki. Aktivno je njih preko 30 žena, a osnovni dio ekipe ima 25 žena. Neprestano im se priključuju nove članice. Dolazim iz Vojvodine, nekad sam veslala na Dunavu pa sam pokušala okušati sreću na moru isto.
malo drugačiji sport, ali jako zanimljiv jer je ova ekipa žena jako velika pozitiva i dižu ti moral i energiju. To ti je najbitnije da si vani, da nisi u zatvorenom prostoru, da se malo, kako bi rekla, da se aktiviraš jel, na zraku i to je ono. Mislim, to je meni najveći motiv, da iziđem iz kuće. Idu na natjecanja diljem Hrvatske kako bi promovirale ovaj sport i energiju koju šire. Jedina su Dragon Boat ekipa u našoj zemlji. Posebno su ponosne žene koje veslaju od početka. Nisam nikad u životu veslala. I na kraju sam se ipak okuražila, rekla sam ajde idem vidjeti što je to. I jednom kad sam došla, tako sam i ostala. Jer je zaista, počevši prvo od atmosfere među ženama, sportski duh, uživancija, biti vječno na moru. Gurni, gurni veslo, skroz lopaticu, gurni, go! Ajmo, skupa, skupa, oči naprijed, rotacija u struku, rotiraj se, hvataj more, hvataj. Tako je, to, to, bravo, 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 skupa smo, skupa smo. Tako je, bravo, skupite, bravo. Dragon Boat ili u prijevodu Zmajski čamac dolazi iz Kine i star je više od 2000 godina. Iza njega stoji legenda o omiljenom kineskom pjesniku i državniku koji je bio lažno optužen za izdaju. U znak prosvjeda bacio se u rijeku, a ribari su ga tražili veslajući u brodovima. Jedan, dva, jedan, dva, jedan, dva. Dragon Boat je u svijetu sve popularniji, a govori se da bi mogao postati i olimpijska disciplina. Dođe li do toga, Hrvatska ima već spremnu svoju žensku reprezentaciju. Ove hrabre žene ništa ne može iznenaditi. Tribut ura za HRT More! Ura! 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 Hvala! Škarpine, koralji, morski konjici, sipe. Veselo šarenilo morskih dubina dijelo je ove mlade riječanke. Prekidamo je u poslu. Pa trenutno pripremam pozadinu za slike koje će ići na skupnu izložbu HDLU-a Zadar. A ovogodišnja tema je muški akt. Pokušat ću dodati jedan muški akt u morske dubine. Njezina su morska bića više ili manje apstraktna, pogled je često iz dubine, a radovi koje stvara privlače jarkim bojama. Slika morske motive jer sam često boravila na Pagu i Nona me vodila sa sobom u ribolov i od uvijek sam okružena morem, tako da sva inspiracija kreće iz mora. Dosta dugo me drži ova tematika, iako sam imala jednu fazu sa riječkim dizalicama koja će se vjerojatno i nastaviti, tako da slikam i neke druge stvari. Najveći krivac za njezinu neraskidivu povezanost s morem je Nona Vida. Sjećanja na ljeta provedena s njom i Didom Mišom ne blijede. Nona se ustajala svako jutro, išla po mreže, a ja bi ponekad išla sa njom, ponekad ne bi, ovisi uzrast, nekad bi me doma ostavili. Ali onda bi znala ići na Panulu lovit lignje i na Peškafondo i sve što smo radile. Dida je radio u Zadru, a Nona je ribarila, tako da sam biti više sa njom provodila vrijeme na barci. Dida je onda krpao mreže i vrše, to je bio njegov posao. Anteji je pasara, iako vremešna, i dalje najvjernija suputnica u morskim avanturama. To je jedna jugoplastika, ona tipična pasara. I dalje evo, u moru, tako da svaki put kad dođemo u Miškoviće malo iskoristimo za izaći. Pošte, govori kroz smijeh, neće nam otkriti. To znači samo jedno, u ribe ide i dalje. Idem, ali više idem na lignje. Znači, ili lovim lignje sa kraja, sa štapom, ili odemo sa barkom ako vrijeme dopušta, pa onda Panulu ili Peškafondo. Svaki kut njezina ateljeja u središtu rijeke govori o moru. More ispunjava, more je pokretač, inspiracija, opuštanje, dom.
Diplomirala je na Akademiji primijenjenih umjetnosti u Rijeci. Ljubav prema umjetnosti prisutna je od djetinjstva. Zapravo od kad se sjećam sebe kao sa bojicama, akvarelima, temperama, kako slikam nekakve. To su bile prvo mrlje, a kasnije se uobličilo tek u nešto. Ali da, od uvijek slikam. No nije platno njezin jedini saveznik. More je uporabnih predmeta koje krase Antejina djela. Pa te slike što slikam na platnu, onda prenosim na kompjuter, obrađujem u kompjuterskim programima i onda ih prenosim na sve ono što mi padne na pamet, na kišobrane, na ruksake, na majice, kape, ručnike za plažu, sve. Uvijek ste pozvani zakoračiti u njezin šareni svijet, a pronaći ćete tu i zanimljivog nakita. Prije nego što sam se ponovno uhvatila slikarstva, sam se bavila dosta dugo mozaikom i od uvijek sam sakupljala naplavine po tim divljim plažama, ono, kad obilazim sa barkom, i uvijek sam razmišljala šta bi sa tim naplavinama. I nekako sam došla na ideju da one naplavine koje imaju u sebi nekakve prirodne pukotine popunim sa kamenčićima. I tako sam taj mozaik u biti ukomponirala u to drvo pronađeno. Zanima nas, je li teško biti umjetnik u Hrvatskoj? Pa teško je, ali ako voliš to što radiš i ako si dovoljno angažiran, mislim da ima prostora. Ostavljamo Anteju dok u moru traži novu inspiraciju i ne sumnjamo da će se za njezine poteze kistom još i tekako čuti. Iza nas je, klimatološki gledano i blago rečeno, doista jedan netipičan listopad. Zašto nam se ovo događa? Odgovor na ovo pitanje zasigurno će znati naš sugovornik Duško Kraljev. Duško, što se događa s listopadom koji je za nama? Što se uopće događa s vremenom? I zašto je sve cijelo vrijeme jugo i vlaga i vrućine? Pa evo ovako, klima je, to već puta puno ponavljamo, ne ja nego moje kolege, rasklimana. Ovaj ovogodišnji listopad je pun topline, juga, oborina, malo neprimjereno, jer ako se, naročito ovoga juga, jer ako malo pogledamo statistiku svih mjeseci u godini, onda listopad uz sjećanje mjeseca najvišim srednjim tlakom. Prema tome, anticiklone bi trebali biti glavni čimbenici vremena, međutim oni nisu, nego ove brzo prolazne ciklone koje su nam donijeli ovo jugu, koje su nam donijeli ovu toplinu i neprimjerenu stvar toplinu, ali ne samo toplinu iz zraka i toplinu mora. Jer ova temperatura je od mora, 21-22 stupnja, već smo otišli u mjesec studeni, je stvarno neprimjerena. I što sad uopće možemo očekivati? Vidimo da se sve promijenilo, klima je drukčija, atmosfera je drukčija. Što sad u vremenu koje dolazi možemo očekivati? Pa i svjetski klimatolozi i naši iz DHMZ-a i klimatolozi i svakodnevno u ovim prognozama, mi najavljujemo ovako, ja bih rekao, jedan studeni dosta promjenjiv u svim elementima, i u oborinama, i u temperaturi, i u vjetru, tako da ćemo imati različitih vremenskih situacija u mjesecu koji je počeo. Ja mislim da ćemo imati dosta topline, da ćemo imati dosta tih kišnih razdoblja, naročito tu do negdje do polovine skoro mjeseca, što i nije nekako, to već nije neprimjereno za studenu. Međutim, ova temperatura će dalje ostati relativno visoka i neprimjerena za godišnje doba, bez obzira što se nalazimo na Jadranu, što je tu ovaj konzervator toplina, to je naše more, ali kažem, ali evo, vidimo što se događa, kažem, u svijetu, što se događa s ovom olujom u zapadnoj Europi. Sreća je, kažem, opet sreća, što se nalazimo tu gdje se nalazimo i što ipak od tih ekstrema mi nećemo imati puno neugodnosti kao što će imati drugi. Bura, što se događa s burom? A bure nema, evo, svi čekamo buru. Bure je bilo nešto više u ljetnim mjesecima, ali zato nam je falilo majstrala. Mi smo imali možda jedan, dva dan majstrala skoro u cijelom ljetu ovdje kod nas, ono dva dana, baš samo da je bio majstral, da su bili oni pravi ljetni dani sa majstralom. A bilo je nešto bure, međutim, evo, bure nema. Mora početi jačati tlak zraka,
nad evropskim kopnom i onda počinje prebacivanje hladnijeg zraka prema dole prema Mediteranu i onda će početi i to burno vrijeme. Nema ih na vidiku i ne znam kad će se to pojaviti. Kažem, moje kolege, naročito i klimatolozi koji se bave dugoročnim predviđanjem vremena, to će vjerojatno dati objašnjenje na televiziji ili negdje u nekim drugim sredstvima priopćavanja. Duško, hvala vam na ovom razgovoru. Poštovani gledatelji, pratili ste još jedno More iz Zadra. Iduće za tjedan dana pripremaju kolege iz HRT-ova centra u Rijeci. Doviđenja. Thank you.